Četvrti po redu Zagrebački obrtnički sajam i ove je godine okupio obrtnike, kao i one koji će to tek postati. Više od 7.000 učenika iz čak 101 škole s područja grada Zagreba i Zagrebačke županije u 3 će dana trajanja sajma dobiti priliku upoznati se s obrtničkim zanimanjima i u jednom od njih možda pronaći svoj budući životni poziv. Očekivani broj učenika je oko 7.000, znači planiramo negdje 1.000 više nego prošle godine. Mislim da smo došli do vrhunca nekakvog što se tiče organizacijski, da je paviljon pun, što su neke slatke muke i nadamo se da ćemo sljedeće godine ići na još veći paviljon na način da će nam naravno od ovdje grad Zagreb i županija pomoći da to isfinanciramo. Svoje su struke posjetiteljima, među ostalima, prezentirali i građevinari, automehaničari, bravari, kovači, metalci, električari, zlatari, ugostitelji i kozmetičari. Učenicima 7. i 8. razreda osnovnih škola na taj se način željelo približiti obrtnička zanimanja i motivirati ih za upis u srednje obrtničke i strukovne škole. A takve škole, kada je riječ o Zagrebačkoj županiji, imaju perspektivnu budućnost. Uvjeren je prvi čovjek županije koji nije propustio pohvaliti se i jednim velikim projektom. A to je da je srednja obrtnička škola Velika Gorica sa svojim partnerima, Srednjom obrtničkom školom Samobor i Srednjom obrtničkom školom Dugo Selo, lani imenovana regionalnim centrom kompetencija u strukovnom obrazovanju za djelatnost strojarstva. Time bi dobili 3 centra izvrsnosti u srednjoj školi Velika Gorica. Osim Zagrebačke županije, potporu organizaciji obrtničkog sajma pruža i grad Zagreb, u kojem trenutno posluje oko 15.000 obrtnika, odnosno nešto manje od 18% svih obrtnika u Hrvatskoj. U obrtničkim djelatnostima u gradu Zagrebu je zaposleno skoro 30.000 ljudi. To je 12% ukupno zaposlenih u gradu Zagrebu. Grad Zagreb će i nadalje sudjelovati sustavnim mjerama potpore i potjecanja, od bespovratnih sredstava, stipendija za učenike deficitarnih zanimanja od 2004. godine pomagati zagrebačkim obrtnicima. Svoje su vještine na Zagrebačkom obrtničkom sajmu predstavili i učenici škole iz koje je potekao jedan od najuspješnijih hrvatskih poduzetnika i inovatora. Pa evo, ja mogu reći da naša škola čak nudi ove godine 9 različitih zanimanja. Mi se uvijek možemo pohvaliti da imamo i tehničare za mehatroniku i tehničare za računalstvo i da je najpoznatiji hrvatski gospodarstvenik u Samoboru u našoj školi, gospodin Rimac, završio našu školu. Za posjetitelje sajma organizirane su i modne revije, brojna natjecanja učenika te nagradne igre za djecu različitih struka. Oni su se i sami mogli okušati u nekom od obrtničkih zanimanja, a sudeći prema pozitivnim trendovima s prošlogodišnjih izdanja, i četvrti će Zagrebački obrtnički sajam polučiti odlične rezultate.